popularna pjevačica narodne muzike Merima Njegomir preminula je u 69. godini života nakon kraće bolesti. Prije nekoliko dana mediji su obavještavali da se pjevačica nažalost ne osjeća dobro, a za Pink.rs izvor je otkrio. Merima se ne osjeća dobro, saznala je da je teško bolesna i to je nju pokosilo. Bori se sa teškim oblikom tumora. Posljednjih mjesec dana pala je u krevet, klonula i ne usta iz postelje. Obilaze je djeca, donose joj namirnice i čiste joj stan, dok se najmlađa čerka preselila kod nje kako bi bila pri ruci i kako bi joj dala podršku u ovim teškim momentima. Nažalost, ona nije izdržala i preminula je, a Cakana za Srbiju danas je prokomentarisala da je Merima Njegomir pala u komu i da je to bilo to.